Hvala barem u Bomovičko, moje poštovanje. Slobodan, da svi ovdje zajedno danas zaključimo. Vratite nam škole. Propada na način kakada nikada u svojoj istoriji nije propadala, sa režimom kakav nikada u svojoj istoriji nije imalo neodgovornim i nesposobnim. Živjela Vojvodina, živjela Srbija, živjela Crna Gora, živjeli svi normalni ljudi. A ovi neka idu u Hag, neka idu gdje hoće. Ovdje im mjesto više nije. Ne trebaju nam, neka odlaze.